Dobar dan svima, još jedan put. Veliko je zadovoljstvo biti u ulozi domaćina ovako prekrasnom skupu gdje je naš glavni gost danas gradonačelnik Tomašević. Srdačno pozdravljam našeg gradonačelnika, srdačno pozdravljam njegove zamjenike, gospođu Dolenc, gospodina Korlata. Srdačno pozdravljam predstavnike gradskih tvrtki, gradske pročelnike. Mislim da je danas gradonačelnik sa 10-12 svojih suradnika među nama. Mnogi od njegovih suradnika su raspoređeni po vašim stolovima. I to zaista dovoljno govori koliko je i gradonačelniku bitan ovaj susret, ne samo nama. Znamo se svih nekih tema. Znamo da je grad Zagreb politički gospodarski centar naše domovine. Stoga je upravo od iznimne važnosti u našem gradu suradnja i komunikacija poduzetnika i lokalne zajednice za razvoj društva u cjelini. Želim vam svima dobar dan, želim vam dobrodošlicu. Ne trebamo zapravo, svi mi znamo zapravo koliko je glavni grad važan. Ja mislim, moram se sad pravilno izraziti da me krivo ne shvate, zapravo, naravno da želim da grad bude još uspješniji, još više poduzetnički, ali zapravo nama treba Hrvatska koja je ravnomjernije razvijenija, više decentralizirana i nama treba puno više Bjelovara, Svetih Nedelja, Samobora, Dugopolja, istarskih općina koje su pro biznisi, koje prepoznaju zapravo važnost poduzetničke inicijative. Kad kažem da su pro biznis, pritom uopće ne mislim da su one puno manje okrenute svojim građanima i ljudima. Upravo ovi gradovi ili općine koje sam spominjao su zapravo najčešće i pro, znači okrenute svojim stanovnicima i svojim građanima. I to je ono što mi naravno želimo i Zagrebu. Želimo da Zagreb bude i dalje uspješan industrijski grad, poduzetnički grad, želimo da ima niže poreze i namete, želimo da ima dobru infrastrukturu koja je nama potrebna i ja želim da ima manje zlatnih WC-a. Mislim da nam to ne treba. Hvala lijepo. Ne možemo, ali doslovce, ne možemo ostvariti bez suradnje sa privatnim sektorom, poslodavcima i poduzetnicima, a posebice malim i srednjim, koji, kao što znamo, su kičma svakog gospodarstva, svake zemlje i svakog grada. Evo, nisam ni znao da sam prvi gradonačelnik koji ima tu čast biti na ovakvom radnom ručku koji je tradicija, duga tradicija HUP-a. Nadam se da neće biti i zadnji, vjerujem da neće biti i zadnji i doista mogu reći da do sada smo imali vrlo kvalitetnu komunikaciju sa HUP-om i imali smo nekoliko sastanaka sa delegacijom HUP-a i doista vidimo ovo kao jedan još veći početak, ajmo reći, bolje komunikacije između HUP-a i poslodavaca s jedne strane i grada Zagreba s druge strane.